večeras slušate. Radio Teatar. Nalazimo se u gradiću zvanom New York u danima kada se očekuje snijeg, Božić i Nova godina. Atmosfera blagdana, žagor mnoštva ljudi, uzvici, smijeh, ulični svirači. Upravo se održava predizborni skup nekog kandidata za neku funkciju. Glasate li za mene? Kao prvo, obećajem da ćemo naše neprijatelje sve sabiti u mišje rupe. Ovo je naša zemlja i tko ne misli tako, taj će vidjeti svojega Boga. Glasate li za mene? Obećajem da ću poništiti sve zakone prema kojima bogatuni moraju plaćati porez i uopće sve druge zakone. Otimat ćemo siromašnima, a davati bogatima. Borit ćemo se svaki protiv svakoga za svoje interese i zaklinjem se da ću za vas osvojiti čitav svijet. Najvažnije je znati što želim. Ako ne znaš što bih htio, mislit ćemo mi za tebe. I zato dajte nam vaše glasove. Dajte nam vaše glasove. Dajte nam vaše glasove. Za to vrijeme u sjedištu tajne grupe TNT, vješto prerušenom u cvjećarnicu, odvija se dosadna svakodnevica. Da vidim jesu li mi zacijelile ospice nastale od upale debeloga crijeva usko povezane sa prehladom srednjeg uha i pojavom četiriju gnojnih prištića na lijevoj polutki stražnice. Koga to zanima, Jeremio? Sačuvaj dah za izricanje posljednje volje. Zadrijemao sam razmišljajući o tome kako ću razmišljajući zadrijemati. Jeste li, šefe, vidjeli ovo? Pronađen je novi lijek protiv ospica. Što? Jeremio, kupio si novine koje stoje 30 centi, iznos koji ti nije odobren. Da se razumijemo, to nećeš dobiti natrag. Da vidimo što kažu oglasi. A evo, potreban, korpulentan, naočit muškarac za kroćenje divljih konja. Zvuči zanimljivo. Što? Namjeravaš li napustiti grupu TNT? Svakako. Ali prvo ću u broju jedan onom raspadajućem kosturu, onoj brbljivoj mumiji, reći sve u lice. Kada treba rintati i izlagati svoj dragocjeni život opasnostima, onda je šef dobar. Ali kada se treba izležavati na Floridi, onda su tu Alan Ford ili onaj rinosati gnom Bob Rock. Niti jednom se nije prevario povesti mene. Niti mene. Ili da me bar smijesti u kakav sanatorij u kojem se jede 3 puta dnevno. Vrijeme je da prestane strahovlada toga diktatora prosto kiptim od želje da mu sve saspe mu lice. Što bi to želiš sasuti u lice? Visosti, želim vam zaželjeti sve najbolje u nastupajućoj godini u svoje ime i u ime grupe TNT. Hvala vam, visosti. Ljubim ruke. Ljubim a za što mi sad zahvaljuješ? Pa za ovaj, za sve. Da, znači za samo sve. Uobičajeni izraz poniznosti nadređenim. Dobro, dobro, dobro. Tako što mi se uvijek sviđa.
A sad bih želio čuti izvještaj o radu grupe. Odmah visosti. Onaj ruski špijun Boris Godunov udavio se u Labuđem jezeru, a mi smo se dali angažirat na otkrivanju kemijskih postrojenja u inozemstvu koje su bitno ugrožavala naše vitalne interese. Joj, potrošili smo čitav fond namijenjen za specijalne akcije. Što? Rasipnici! Spiskali ste čitavih 12 centi! Jao! Jeremio! Molim, izvisosti. Kuda si pošao ti, matori hipohondre? Odoh isporučite ovo cvijeće pre nego zrđa. Možda ću dobiti kakvu napojnicu u lijekovima, ako dozvoljavate. Grunfe! Izvolite, veliki vođo! Ti glupi nacistički vojniče i mozgovni umirovljeniče! Prestani mahati tom rukom! Uništit ćeš Jereminu cvjetnu kiticu! Razumijem, veliki vođo! Zahvaljujem na pomoći, vaša visosti. Doviđenja. Čudni ljudi nastanjuju ovu zemlju. Ne bih želio biti snov, ali u Engleskoj ovaj Jeremija, ovaj matori hipokondar, odavno bi već bio mrtav. U Engleskoj? E, vi biste već odavno bili iza rešetaka, sir Olivera, ili tako? Da, tako je, visosti. Dobar dan, visosti! Dobar dan, visosti! Agente Rock! Agente Ford, gdje ste vi do sada? Evo nas, visosti. Ja vas čekam cijeli dan sa novim zadacima, vas nema. Visosti, zadržali smo se u gradu, ne bismo li saznali kakove novosti. I? Što je nova? U gradu je velika uzbuna, visosti. Trojica pljačkaša u odeždi Djeda Mraza pljačkaju redom sve što stignu. Jest. Samo usluge, draguljarnice, dječje vrtiće, cvjećarnice. Pa policija je nemoćna. Apsolutno. Pljačkaju cvjećarnice i sve. Jesam li dobro čuo? Kakovo je to vladanje nedostojno jednog tajnog agenta uz to na rukovodećem položaju? Jao! Više ne želim slušati gluposti toga tipa. Što se tiče trojice pljačkaša, već duže pratim njihov rad i imam ideju tko bi to mogao biti. Naprijed! Dobro večer, dobri ljudi. Ponudite nas nečim, da, dobri ljudi. Mi smo ubogi prosjaci. Da li biste nam udjelili nešto povodom blagdana? Niti govora! Niti govora, vucite se odavde! Smijesta! Čak mi ako bismo vam pokazali ovaj simbol mira. Kalibra 45. U tom slučaju svakako. Odmah ću vam donijeti kasnicu. Oprostite, misosti, morate se malo podići da izvučem kasnicu ispod to vas. To ne dolazi u obzir? Hrpo sala! Da li se to ovaj bogalj u kolicima nešto buni? Ne, dragi naši bradati pljačkaši, sve je u redu. Evo naše kasnice. Mile naše kasnice. Ajde sad ti, debeli, otpleši nam i otpjevaj što god lijepa u znak zahvalnosti. Lijepa! Plešem i pjevam mazaka i ne bih u lijepom društvu, duha sam bodra, blagdani tu su, a ja sam živ i ni zbog čega nije sam kriv. Hopa i cupa i cupa i hopa i hopa i cupa, cupa i hop. Od svog djetinstva, od Djedu Mrazu, pravom i ljubeznom ja smijevam, a sad ga vidim čak u tri dijela i zato plešem i zato pjevam. Hopa i cupa, cupa i hopa, hopa i cupa, cupa i hop. Kak je to zgodno ugodit vama, mjesto za sebe iskati dar. Uzmite sve, Boži ljudi, bajadu, kiflu, ormar i šal. Evo izvolte i ja sam vaš. Hopa i cupa i cupa i hopa. Hopa i cupa, cupa i hopa. I hopa i cupa, cupa i hopa. Hopa i cupa, cupa i hopa. Hopa i cupa, cupa i hopa.
hopa i cupa, cupa i hop. Hopa i cupa, cupa i hopa. Hopa i cupa, cupa i hop. Hopa i cupa, cupa i hopa. Hopa i cupa, cupa i hop. I vi sebe zovete tajnim agentima. Nitko ni da mrdne. To je uvreda grupe TNT. I naša osveta biti će strašna. Da, tako je da bude. Zato ćete odmah početi sticati kondicije za obračun. A ja ću, da bih vam podigao moral, ispričati jednu lijepu staru priču. Priču o prvom maratonu. Sjedio sam sa Periklom u Ateni, kada je dotrčao rob sa slavnoga polja i odmah umro od zamora. Rekao sam mu, čuj, Perikle, ja sam suviše star da učestvujem u tomu, ali poslušaj me, učini taj sport tradicionalnim. E pa onda, dosta ljenčarenja. Svi na svoje zadatke. Veliki vođo. Što je? Mogu li se ja sada povući u tišinu svog laboratorija? Na putu sam genijalnom izumu, za koje ste mi odobrili svih 25 centi. Biti će to nova mašina za uhićenje bradatih pljačkaša. Radit će na temelju dinamita, konopa i optimizma, veliki vođo. Pođi, Grumfe, pođi. Zahvaljujem, zahvaljujem. Moj elan je ovako. Grumfe, ti mozgovni umirovljeniče, prestani vatarati tom rukom, odrubit ćeš mi glavu. A od propuha koji praviš njome, sirotire mi bi najzad na opšte zadovoljstvo mogao krepati. Razumijem, veliki vođo. Visosti, ja energično protestiram. Bolje bi bilo da ste sav taj novac dali nama, da najzad okusimo mesa. Visosti, predlažem da novac koji dajete Grumfu za njegove beskorisne izume investiramo u što god jesti. Prijedlog se odbija. A što je sa našim plaćama, Visosti? Dragi nosati dječače, one su se nalazile u teglici koju su mi oteli pljačkaši, i to na vaše oči. Mogao sam i misliti. Inače, za tebe imam specijalan zadatak. A što je to, ako smijem znati? Očistiti snijeg ispred svjećarnice. Sve je na svijetu protiv mene. Ljudi i vrijeme, divljači, ptice. A kada nema ničega drugog, onda me stigne vjetar u lice. Sve na svijetu protiv mene i snijeg veje, da mi se ruga do krupnje žive ko bubregu loju. Ja moram snositi sudbinu svoju, jer sve na svijetu protiv mene, žene i ljudi kao i vrijeme. Pogledaj samo taj snijeg bijeli, mora da nekog moj jad veseli, mora da nekog moj jad veseli, mora da nekog moj jad veseli, mora da nekog moj jad veseli. Sve na svijetu protiv mene. Ljudi i vrijeme, divljači, ptice. A kada nema ničega drugog, onda me stigne vjetar u lice. I tako tama je pala na gradić koji nazivaju New York. Noć donosi jezovite prizore. Bradati pljačkaši vršeju ulicama. Svuda vlada zebnja, strah i panika. A u uredu inspektora Broka, šefa policije New Yorka, u toku je važan sastanak. Jadan ja... nesretan ja, jadan ja i nesretan istodobno. Vaša visosti, hvala vam što ste se odazvali mom pozivu
Hvala vam. Hvala vam. Inspektore Brok, to svakako nije razlog da mi obalavite lijevu polovicu tijela. Nadam se da nećete uzalud trošiti moje dragocjeno vrijeme. Vaša visosti, upao sam u neugodnu situaciju. Shvaćam, inspektore, to je vaš prirodni položaj. Što je nova? Jedino mi vi možete pomoći. Otpustit će me. Ne riješim ni slučaj bradatih pljačkaša za 3 dana. Bit ću vam slijepo odan, vječno zahvalan, ako mi ovoga puta pomognete. Radije mi recite sa koliko se nula piše ta vaša zahvalnost. Prije 15 minuta opljačkali su i draguljarnicu Tiffany. Sve su drski. Kada uopće spavaju? A? Ja sam očajan. Dosta naklapanja, prijeđite na stvar. Da, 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 da. Glavno je sljedeće. Ti nesretnici su opljačkali groficu Szczesnoslanskojsku. Odnijeli su joj sve njene dragocijene bisere za koje je osobito vezana. Ona sada daje 100.000 dolara poštenom nalazaču. 100.000? Ali tomu dodajte i svoticu od 200.000 koje ću ja oteti od zahvalnih građana Njujorka putem poreza i proslijediti vama kao nagradu. 300.000? Ako je tako, inspektore Brok, ne mogu vam uskratiti pomoć. U skladu sa deklaracijom Ujedinjenih naroda broj 75/759/777. Hvala vam, visosti. Dragi inspektore Brok, da bih vas utješio, rado ću vam dati jedan savjet. Časni uzmak bolji je nego nečasni poraz. Zapamtite to. Naravno, visosti, ponizno vam zahvaljujem. I dalje smo u gradiću zvanom New York. Mjestu punom krasote, prirodnih ljepota, uživanja i nebrojenih draži. Nalazimo se u maloj, simpatičnoj, dobro očuvanoj i snabdjevenoj starinarnici u centru grada. Dobar dan, dobri čovječe. Dobar dan. Dobar dan. Udijelite što god za sirotu dječicu koju namjeravamo obradovati u sirotištu. Daj, daj, daj. Dobri čovječe, za blagdan se uvijek daruju ubogi i nesretni. Mrzim prosjake. Čak i kad liče na Djeda Mrazove, a mrzim i dane kad ih treba darivati. Stoga van, van, van iz moje radnje, odlazite iz moje radnje. O, vidi kako lijepih stvarčica ima ovdje. Stavit ćemo ovo u vreću. Ali, to su sve sami unikati zamamne vrijednosti. Oni ne mogu biti predmetom Milodara za ubogu dječicu. Ovo je starinarnica, za Boga! Ha! Šta je to? Šta radite? No, vidite da i nije neke kvalitete. O, što ste mi učinili? Ja sam upropašćen. Razbili ste mi vazu dinastije ping-pong iz 0. stoljeća. Ah, ne! Ej, braću, vidite ovo. Hamlet od Viljema Šekspira. Moje omiljeno djelo. Još k tomu folio iz 1623. godine. No, što je sad? Želiš da stradamo zbog tvoje opsjednutosti kazalištem? Ma ostavi tu glupavu knjigu. Moramo krenuti prije nego stigne policija. Čekaju nas nove pljačke. Koga ću okrasti za Božić? Pitam se sada ja. Koga ću okrasti za Božić? Dilema tu je velika. Izbor je dosta širok. Probirljiv nisam ja. Ovdje jelkica fina. Tuniska biser. Hvala vam, hvala, dobri ljudi. Dobroti vašoj kraja nema. U meni se zahvalno zbudi. Izoka suza, kanon se sprema. Hvala na svemu, dobri ljudi. Ne vrijede mnogo vaše sitnice, teglice kreme i stare šlape. A važna je želja, drugo su trice.
koga ću okrsti za Božić? Pitam se sada ja. Koga ću okrsti za Božić? Dilema tu je velika. Koga ću okrsti za Božić? Pitam se sada ja. Koga ću okrsti za Božić? Dilema tu je velika. Dilema tu je velika. Dilema tu je velika. Gospodo, kolege, dragi moji, došao sam do epohalnog saznanja. Upravo dolazim iz opljačkane starinarnice. Malo sam pronjuškao, a? I zaključio da je jedan od trojice pljačkaša strasteni ljubitelj kazališta i lijepe književnosti. Mislim da znam što ćemo poduzeti. Dakle, ispostavilo se da sam ja kao i uvijek do sada bio u pravu. Sada sam siguran tko su trojica pljačkaša. Tko? Tko? Oni su rođena braća, k tomu još i trojke, sinovi stanovite Bepe Džozef, barske dame koju sam ja nekoć... Šta? Znavao. Po želji svoje majke, dječaci su se veoma rano odali kriminalu. Ne bili u njima podstakla ambiciju. Sirotica im je čak dala imena uspješnih i slavnih ljudi. Benjamin Franklin, Benjamin Britten i Benjamin Benjamin. Sir Oliverovo otkriće me uvjerilo da se radi upravo o njima. Pošto je jedan od trojice dječaka bio dobrano zgnječen pri porodu, što se na nesretnog mladića odrazilo tako da je postao zaljubljenik u kazalište i lijepu književnost. E, nesretni. Sada ćete čuti sir Oliverov plan kako da ih pohvatamo. Kako, kako? Dakle, drage kolege, izvešćemo predstavu Hamlet od Viljema Šekspira. Hamlet od Šekspira? To zvuči lijepo. Nije li to neka drama iz ratnog života? Hamlet! Hamlet! Zar to nije naziv novog lijeka protiv ušuljeva? Kakvog lijeka? U drami je riječ o jednom kukavnom danskom plemiću, koji sve vrijeme nastoji ubiti svoga strica, želeći da se dokopa njegova blaga. A usput i da osveti svoga oca koji je umro od začepljenja srednjeg uha. U tomu mu pomaže vjerni Horacio koji, dakako, očekuje svoj dio plijena. Jel? A da, javlja se tu i nekakav duh. Jel? Duh? Ja ne volim priče o vampirima. To je duh Hamletova oca. No? To je sasvim sporedno za zaplet. A da, usput, Hamlet ima i aferu sa jednom mladom djevojkom po imenu Ofelija. Sad izgleda dolazi zanimljivi dio priče. Ofelija je, znate, bila pomalo nastrana. Da? Rekao bih, psihički labilna osoba. I izvršila je samoubojstvo kad ju je njezin pohlepni ljubavnik pokušao smjestiti u bordel. Da. A da, pošto je prethodno ubio oca. Ja odbijam igrati takovog negativca. Ti... I to sa indignacijom. Šta ti? Pa Hamlet i onako ima biti visok, plavokos i naočit, mladić. A je li, ne? Podijelit ću, ako ne zamjerite, praviti ja. Hamleta će glumiti agent Ford. Ja? A što ću onda ja glumiti? Gljivu? Ti ćeš biti još važniji od Hamleta. Kako? Ti ćeš duh njegova oca. Inače, svršetak ove priče je krajnje glupav. Jer se na kraju svi negativci poklepni na dolare međusobno poubijaju. Sada vidite čemu će vas dovesti vaša pohlepa za zelenim novčanicama. Da, da, da. Na kraju komada jedino je Hamletova majka, inače prevejana jedna kosa, ostala živa sa svojim novim mladim ljubavnikom, inače vojnim li uz lijepu mirovinu naslijeđenu od njezina dva muža. Ništa nova. Seksi nasilje. To gledamo svakog dana. Sir Olivere, vi ćete se postarati za kostime. Vaša visosti sa osobitim zadovoljstvom. Što se vas ostalih tiče, potrudit ćete se da što prije savladate povjerene vam uloge. Pokusi počinju već danas. Grunfe, da? Ti ćeš igrati Hamletovog Famulusa Horacija. Dakle, Hamletovog Famulusa Horacija. Razumijem, zahvaljujem. Šef. Šef će igrati staroga kralja Klaudija. Ja, kralj. Ne, zapravo ne. Šef će igrati kraljicu, majku Gertrudu.
A kraljicu majku već trudnu. Interesantno. A Ofeliju, kome ćemo Ofeliju? Ofeliju, Ofeliju. A da, Ofeliju će igrati Jeremi. Ja! Uloga je i onako nevelika. Imaš se samo utopiti, a prije toga otpjevati nekoliko lučkasih pjesmi. Ali moje narušeno zdravlje ne dopušta mi da ulazim u hladnu vodu. Ti uvijek zbog nečega jadikoš. Ne bi bio živ kad ne bi zbog nečega umirao. A sada, sada ću vam ja ispričati kako je zapravo nastao Hamlet. Jednoga dana nazvao me Šekspir, sav u suzama, ponestalo mu je mašte, a čekalo se na njegov novi komad. Što ponuditi razularenoj engleskoj publici elizabetanskog doba? Oguglalo i na sve. Rekao sam mu, čuj, ili stari moj, ako želiš savjet, priča o danskom kraljeviću mogla bi biti atraktivna, te osobito komercijalna. Vili Šekspir zvani Šek, bježe momče radno vrijedno. Al bez mene, kažu neki, ne bi isklep to slovo jedno. Još se sjećam tužnog lika kako hleče ispred mene. Više zbilja jadna slika veličine, unižene. Morao sam mjesto njega sve zaplete ja smišljati. Za svaticu zbilja bjednu, mudrost svoju prosipati. Glupi narod svemu pjeska. Tako Hamlet ta groteska. Stoljećima ljude davi. Ohljevanjem svojim gnjavi. A kase se tuđe pune. Dolari se samo krune. I prolazi tupo vrijeme. A ja nema tantijeme. Bili slavu svetsku steče. Nemajući dramskog dara. Te ja geniji kroz stoljeća. Lutam svijetom sve me para. Lutam svijetom sve me spara. Aj, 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 aj. Lutam svijetom sve me spara. Aj, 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 aj. Lutam svijetom sve me spara. Slijede me dva maskirana špijuna. O, sir Olivere. Molim. Što vam je to pod miškom? Nije li to, nije li to radio? Jeste radio. Jeste radio. Ko je odobrio toliki izdatak? Visosti. Pa dobili smo ga veoma povoljno. Da pa će besplatno. Visosti. Pa to je pravi radio. Domu, domu. Sire! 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 Odvrnite ga do kraja! Do kraja! Kada je kad svi budu svjesni njegovih mogućnosti! Do kraja! Do kraja! On se mora uvjeriti u naše snage! To je naš veliki vođa uvijek govorio! Tako je! Tako je! Do kraja! Cijenjeni slušatelji, još jedan put prekidamo program zbog najnovijih vijesti. Upravo smo dobili informaciju da se dogodila još jedna nevjerojatna pljačka. Za čuvenu trojku ništa nije sveto. Oni su ovoga trenutka ukrali kip slobode. Kako saznajemo od našeg reportera, na lice mjesta odmah je stigao gradonačelnik koji se baš u ovom trenutku obraća prisutnim građanima na platou kod kipa slobode. Pardon, na platou gdje se nekada nalazio kip slobode. Zaklinjem se svojom čašću da ćemo štititi sve američke interese, ma gdje oni bili. Štitit ćemo ih svim sredstvima. Zatražio sam i dobio pomoć od vojske. Već je angažirano 500,000 vojnika. Avijacija nam je poslala 260 aviona sa atomskim bombama od 1000 megatona. Oklopljenim kolima, topovima i bazukama uništit ćemo bandite. Ako treba, sravnit ćemo čitav New York sa zemljom, ali ćemo uhvatiti trojicu pljačkaša. Ostalim žrtvama podići ćemo lijep spomenik u Centralnom parku i o njima snimiti
TV seriju. Živjela naša armija! Živjela naša Amerika! Ovaj prizor budi u meni nostalgiju za onim divnim danima Drugog svjetskog rata, kada sam pod velikim vođom osvajao svijet. Drumfe, Drumfe, mogao bi biti tiši. Još nisi dobio zeleni karton. I meni se bude stanovita sjećanja. Svojedobno, u okupiranoj Europi, za vrijeme spomenutog Drugog svjetskog rata u jednoj rascjepkanoj državici, sreo sam se na jednoj rijeci. Ne mogu se sad sjetiti imena, sa jednim suluto ambicioznim gerilcem koji se opkoljen borio dok je istodobno pregovarao sa Hitlerom. Nemoguć položaj. Osjetio sam stanovitu simpatiju prema tom momku i njegovu psu Deluxu. Rekao sam mu: slušaj, plavoki dječače, ja sam prestar da osobno vodim bitku, ali poslušaj moj savjet. Ostavi ranjenike, sruši most, pa ga čim prije opet izgradi. Učinit ćeš pravu stvar. Ah, kasnije mi je pisa nježna pjesma, puna tople hvalosti sve do svoje preradne spike. Nju se uvijek čuvam njegovu sliku koju su nam dijelili prije 10 dana. Grumfe, gdje su ostali? Čini se da su se razišli tijekom vaše zanimljive priče. Onda pojačaj taj radio da uživamo do kraja. Pojačati ću. Vjerujemo krupnom kapitalu, građaninu u građanskom salu. Draga nam je svima pjesma ova, naprijed u rat za tržišta nova. Vjerujemo našoj vojsci, našoj krasnoj mladoj pješadi, koja je spremna uvijek svuda pokazati svakoj gadi. To je naša Amerika! To je naša Amerika! Što je naša Amerika? To je naša Amerika! Vjerujemo našoj vojsci, našim divnim marincima. To su spremni uvijek bili objasniti svim ljudima. Što je naša Amerika? To je naša Amerika! Što je naša Amerika? To je naša Amerika! Vjerujemo našoj vojsci da će opet ona znati narodima ovog svijeta tu istinu pokazati. Što je naša Amerika? To je naša Amerika! Što je naša Amerika? To je naša Amerika! Vjerujemo krupnom kapitalu, građaninu u građanskom salu. Draga nam je svima pjesma ova, naprijed kurac za tržišta nova. Draga nam je svima pjesma ova, naprijed kurac za tržišta nova. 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 Vaša visosti, nabavio sam kostime za predstavu. Kostimi! Koliko nas je stajao taj izdatak? Visosti, pa vi znate da ja uvijek sve nabavljam po najpovoljnijim cijenama, a to znači besplatno. Izvrsno, samo se bojim da ćeš završiti na robiji, ali nemoj, to je najmanje važno. Kako napreduju pokusi? Što vam mogu reći? Znate i sami kako su bijedne sposobnosti ove naše male družine. Malo prije sam razgovarao sa inspektorom Brokom, on je očajan. Imao je konop oko vrata. Ako
ako vojska riješi slučaj trojice pljačkaša prijedno policija, on je mrtav čovjek, a to znači da je i naših tisuće zelenbaća također mrtvo. Zato hoću s mjesta vidjeti dokle ste stigli sa pokusima, sire. U redu, visosti. Hajde vam! Svi na svoja mjesta! Svi na svoja mjesta, kažem! Hajde, brže, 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 brže! Molim fanfare! Počinje pokus! Muzika! Visosti, 31. veljače 1458. godine, dvorac Elsinor. Ofelija pokušava zavesti tupavoga Hamleta. Idemo? Buu! Buu! Agente Rock! Što je sad? Van! Van, nije red na vas! Van! Ofelija... Tim sam gore prevaren. Juhu, prevarena, prevarena. Jau, moj bubreži. A što, što ja sada kažem? Nije to. Tajni agente Forde, vi sada kažete glasovitu repliku. Glasovitu repliku. Vi jedno kažete, a drugo zaista osjećate. Što vi zaista osjećate? Što ja zaista osjećam, ja osjećam da sam gladan. Ja, visosti, ništa nismo jeli od prekjuče. Pa visosti, vjerujte, ovo nema nikakve veze sa tekstom. Ja sam duh Hamletova oca! A dokle mislite da ću čučati ovdje ispod šamlice? Ja želim svoj honorar! Ja želim svoj honorar! Ovo je vaš honorar, agente Rock! Sir Olivere, nije loše. Nije uopće loše. Mislite? Ali do sutra uvečer, kad je zakazana premijera, ovo mora biti ubjedljivije. Da, razumete. Mnogo ubjedljivije. Da. Ali... da bih vas ohrabrio, i pošto je danas 32. u mjesecu, isplatit ću vam za ostale plaće i daću vam predujam za sljedeće 44 godine. A da biste uvježbali vaše zarasle mozgove, morat ćete se potruditi da odgonetnete zagonetku. Koju? Što je to? Uđe tvrdi suh, a izađe mek i vlažan. Rješenjem zagonetke doći ćete do mjesta gdje je novac sakriven. Sir Olivere, hoćete li me odgurati iz ove jazbine? Sa zadovoljstvom, visosti. Ulazi tvrdi suh, a izađe meka ni vlažan. Sjetio sam se! Sjetio sam se! Ulazi tvrd i suh, a izlazi mek i vlažan. Pa to je čajni kolutić. Novac je u kutiji sa čajnim kolutićima. Tri putura za dolare. Ura! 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 Dolare, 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 volimo te mi. Klanjamo se ponizno, divimo se svi. Divimo se svi. Dolare, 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 volimo te mi. Klanjamo se ponizno, divimo se svi, divimo se svi, divimo se svi, divimo se svi, divimo se svi. Navalite, navalite, ljubitelji prave umjetnosti. Navalite, za koji Friend, čuveni glumci engleskog kazališta, posle triumfalne turneje po Londonu, Parizu, Tokiju, Tigrisu i u New York, namjerom da svoje umijeće prikažu i vama. Predstava počinje za nekoliko minuta. Cijena karte, prava sitnica, tek $1. Za bogalje, $0. Za slijepe, 30 centi. Za gluhe, 20 centi. Za slijepe i gluhe, 50 centi!
Navalite! Ljubitelji kazališta, navalite! Vidjet ćete Hamleta u izvjedbi slavne londonske trupe. Navalite! Sir Olivere, evo pljačkaša. Vidim ih. Tri karte, prosim. Ali neka bolja mjesta. Izvolite, gospodo. Valjda već nije počelo. Pa ne, nije, ali će svakog časa. Požurite, vaša mjesta su u loži. Nadam se da će se držati teksta. Ne podnosim kada čereče velikog Šekspira. Hvala vam na podršci, ovako toplom prijemu i ovako obilatoj posjeti. Vjerujem da nećete zažaliti što ste platili ulaznice i da ćete uživati u današnjoj predstavi. Velika je čast biti večeras ovdje, u ovom improviziranom kazalištu u kojemu se okupilo cjelokupno vrhnje našega grada. Čuveni londonski glumci stigli su i u vaš lijepi gradić po imenu New York i posebna im je čast i zadovoljstvo igrati tako otmljenoj i odabranoj publici kao što ste vi. A sada, Hamlet od Williama Ž. Šekspira. Zašto da rađaš grešnike? Za ti nisi u manastiru? Im sam gore prevarena. Ma pusti me, manijače. Hamlete, ti moje srce nadvoje cijepaš, a ti, droljo, marš u manastir. Evo ludi. Biti ili ne biti, pitanje je sad. Sad ću ja tebi dati. Do srca bila, da od srca suzu ne pustila. Hamlete, upravo dolazim iz hladne rijeke u kojoj sam se utopila zbog tebe. Hamlete, ja sam duh oca tvojega, tražim osvetu. Jesam ja to! Da, ovdje sam, oče. Pričekaj, sine moj, da kažem riječ dvije. Dakle, sine moj. Ej, imao si pravo, Benjamine. Klasike treba upoznati. Zaista zabavno. Kakva smijurija. Stvarno se odlično zabavljamo. Kakva svinjarija. Očekivao sam više od engleskih glumaca, ne? Ne, ja to ne mogu podnijeti, ja to nikako ne mogu podnijeti. Kamo ćeš? Želiš da nas otkriju, a? Makar nas i otkrili, moram ih spriječiti da unište mog voljenog Hamleta. Barbari! Što ste učinili od tog božanstvenog dijela? Ja ću vam pokazati kako se glumi Šekspir. Ruže, sada aktiviraj mehanizam. Aktivirati ću. Što je ovo? Što sam uštila? Što je to? Pa što je ovo? Što se to dogodilo? U vaša leđa su upereni najsuvremeniji mitraljezi koji izbacuju 530.000 metaka u sekundi. Mi vam ne bismo savjetovali da se pomjerate. Niti da pokušate bježati. Ako baš imate želju pucati, i pucajte, ali mislim da vam to ne bi bilo pametno. Veliki vođo, izvještavam da su razbojnici uhvaćeni i da se grupa TNT borila sa jako visokim moralom. To je odista krasno, ali bih te molio da prestaneš mlatarati tom rukom, Grumfe.
posao još nije okončan. Moramo naći tajno skrovište ovih nestašnih momaka u kojemu skrivaju plijen. Nikada nećete saznati gdje ga skrivamo. Nikada ga nećete pronaći. Nikada! Bolje nam recite sve što znate ili ćemo vas mučiti. Mi smo otporni na muke. Da, otporni smo. Nikada nećete saznati. Mislite? Nikada. To me je podsjetilo kako smo Keops, čuveni egipatski faraon i ekcentrik i ja pomišljali da sagradimo niz motela od piramida uz Nil. Ja. Dakle, rekao bi ja Keopsu, čuj, stari moj, ja sam odviše star da se bavim takovim poslovima, ali savjetujem ti. O ne! Dosta! Dosta! Sve ćemo odati, sve ćemo vam kazati. Tako sam i mislio. Vi ste odista dobri dječaci. Dakle, inspektore Brok, što mi vi imate reći na ovo? Hvala vam, visosti. Hvala vam što ste mi pomogli u hvatanju trojice pljačkaša i tako me spasili otkaza. Ja sam vaš dužnik. Zato ste ovdje, nadam se. Da, naravno. Da, sve je tu. Svih 300,000. Inspektore Brok, pravo je zadovoljstvo raditi sa vama. A što je sa našim dijelom, visosti? Visosti, zar nećemo dobiti nikakove nagrade za dobro obavljen posao? Da, svakako, nagrada neće izostati. Ljubi! Nagradit ću vas lijepom i nada sve poučnom pričom. Ne! Dakle, bio je dan kao danas. Snijeg je padao u golemim krpama. Vojskovođa Hanibal namjerio se preći Alpe. Rekoh mu, Hanibale, stari moj, poslušaj moj savjet i ući ćeš u historiju. Prijeći Alpe na žirafama. Ili ako ti je teško naći dovoljan broj žirafa, odluči se za slonove. I upamti dobro. Ako kaniš pobijediti, nipošto, ali nipošto ne smiješ izgubiti. Mi smo grupa složna, sve možemo mi, za zakon i poredak. Borimo se svi, TNT, za posao takav, opasan i muški, potrebni su ljudi, odvažni i čvrsti, a takvi smo mi, TNT, ako imaš problem, i novca da kako, obrati se grupi ovoj maloj, ali slatkoj TNT, lopova na djelu, špijuna u bjegu, sve hvatamo mi, sve umijemo mi, za posao takav, opasan i muški, potrebni su ljudi, odvažni i čvrsti, TNT, mi smo grupa složna, vjerujte na to, hinimo se pomalo, a to je korisno, za posao takav, opasan i muški, potrebni su ljudi, odvažni i čvrsti, a takvi smo mi, TNT, a takvi smo mi, TNT, a takvi smo mi, TNT, a takvi smo mi, TNT. TNT.